Tista me ekipa, ovo je Transit Venera u znaku ribe. Ovo je za znak poznaki Mises, definitivno pogledaj sve. Minutažu svih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Ovaj tranzit je počeo u punoj formi sa svojim energijama 15.3. Energije će trajati sve do 5.4. Šta znači dugačak period ove predivne Venere. Iskreno, ovo je meni najdraži video koji sam do sad napravio. Definitivno komentiraj u komentarima kako se tebi ovo svidilo i ajmo započeti sa tim. Idemo sad za ovnove, ovdje imate Veneru u 12. sektoru. Prvo ću ovo odraditi na generalan način, ili ti fokusirano na taj 12. sektor, i onda ću se kasnije fokusirati na Veneru koja itekako za mnoge može napomenuti dubane stvari vezane za 12. sektor. Tako da ako te zanimaju i stvari u dubavi, definitivno slušaj ovo do kraja. Idemo početi sa tim, ovdje ti Venera doprinosi predivne vibre vezano za tvoj duhovan razvoj. Ovdje ćeš očito imati to novije razdoblje dubokog duhovnog napretka. Ovo vrijeme ti pruža intenzivnije razumijevanje vlastite unutarnje stvarnosti kroz povezivanje se sa misticizmom i duhovnim aspektima tvoga života. Ovo ti je predobro vrijeme za to da se poveže sa svojom unutrašnjosti, sa svojim pravim autentičnim potrebama i tvojom autentičnom osobinom i da vidiš šta trebaš maknuti od sebe, šta vada, šta ne vada, isto tako i kojim putem od sad nastaje dade. Venera čak i ovdje ima novi fokus što se tiče tvoga ulaganja vremena ili čak resursa na neke aktivnosti sa partnerom. To mogu biti stvari poput večere, možda malo više privatnosti zajedno, da li je to da ćete gledati više filmova ili ćete jednostavno uživati među četiri zida, mogu isto tako i biti nekakve drugačije prilike, ali znaj da je ovo taj privatan sektor gdje ne želiš nužno biti sa svojim partnerima negdje među previše ljudi. Ovdje počinješ doživljavati privatnost i općenito doživljavati luksus na intimniji način nego inače. Za mnoge ovaj tranzit može komotno i uključiti recimo neke promjene u odnosima. Uključuje ovdje čak i proces regeneracije ili ti ozdravljenja od nekih starih dubavnih priča ili starih emocija, pogotovo koje su vezane za dubav, jel? I prošle odnose, da li su to neke traume ili nekakva emocija ili nekakav stav koji si uvatio ili uvatila, ali ovo je to vrijeme da introspektiraš i čak da se transformiraš vezano za osobne odnose. Znači, ako ti je neko recimo naudija u prošlosti, ovo bi bio taj moment kad se počinješ lagano povlačiti i ići malo drugačijim putem, moglo bi se reći da sa svih leđa puštaš i stare brige, ali isto tako i stare terete. I naravno, Venera ovdje doprinosi dosta samoće i introspekcije kroz tu samoću. Ovdje će onovi imati definitivno više potrebe za samoćom i usmjeravat će se na to da razmišljaju, ali isto tako i da se razviju i da čak ozdrave ili ti da se regeneriraju kompletno. Ovaj period ti daje priliku da upoznaš novu verziju samoga ili same sebe, pogotovo kroz puštanje starih stvari, kroz puštanje svoje prošlosti. I mora napomenuti ovaj Mars, jer se ovdje priprema tranzit koji će imat konekciju sa 12. sektorom, zajedno sa ovom Venerom ovo otvara vrata za još jedan značajan astrološki događaj. Tranzit Marsa ovdje većinom doprinosi energiju, doprinosi odlučnost ili akciju u područje 12. sektora, donosi dodatnu dinamiku, što znači da će ovdje biti spremnija osoba za poduzeti neke inicijative da bi se promjene desile, da ćeš biti sposobnija osoba, isto tako i hrabrija i odlučnija, maknit se od nekih stvari, pogotovo od recimo sabotaže, od svoje vlastite sabotaže ili od sabotaže drugih ljudi, ali isto tako od svega onoga toksičnog, nefunkcionalnog ili starog. Generalno rečeno, ovo je taj period u 12. sektoru kad stvari obično dolaze nekakvom kraju. Ovo može biti vezano za bilo koji aspekt tvoga života. I sad se spoji za dubav računajući da Venera priča i o tome. Nemojmo zaboraviti koliko je 12. sektor duhovan i koliko ovo može potaknuti dublje emocije sa partnerima. Ovo je to razdoblje koje može donijeti intimnost koja doslovno nadmašuje sve fizičke aspekte dubavi kroz istraživanje dublje dimenzije tvoga odnosa.
Ako nekome ovdje postoji recimo neki neriješeni problem ili neke traume u tim odnosima, Venera ovdje može služiti kao to vrijeme ozdravljenja i zato što je u znaku ribe, ovdje na ovo govori o dosta razumijevanja, isto tako i empatiji, što znači neke stvari koje su do sad bile nejasne, možda niste mogli pronaći rješenje ili razumijevanje za situaciju, napokon ćete to razumijevanje imat i možete se početi razvijati dalje zajedno. Ali definitivno ima i onih koji će odetit napustiti nekakve stare dubavne pričice, neke stare veze, jel maknice na stranu, da li je to nešto što već nije uopće ni prisutno u tvom životu, ali te neka emocija još spajala za to. Ovo je taj period kad stvarno brišeš take stvari sa svog srca, ali isto tako i svojih misli. I hoću da znaš da ti ovo omogućava prostor za nove dubavi ili čak produbljivanje trenutnih odnosa, pogotovo recimo ako je neko u odnosu, ali i dalje nosi nekakav emocionalan teret ili nekakvu brigu od strane bivšega odnosa, jel? Naravno da je to problem onda u trenutnim odnosima i da to ne dopušta da se razvijate zajedno malo kvalitetnije, tako da znaj da ovdje imaš potencijala ne samo za nove dubavi, kroz puštanje starih stvari, ali isto tako u trenutnim odnosima imate zajedno mogućnost da stvorite novu dinamiku za to jer postaješ otvorenija osoba za to. I mislim da je privatnost ovdje jako bitna u dubavi, aktivnosti poput recimo zajednički trenuci, nekakva opuštanja ili putovanja ili bilo šta ovdje može biti kao privatno, ovo stvara noviju dinamiku odnosa. Ali ovno i moji, ovo je razdoblje kad idete u dubinu ne samo povodom svog osobnog života, ali isto tako i povodom tvojih odnosa i povodom tvoje budućnosti, što znači stvari kojima više tu nije mjesto, jel, u tvojoj budućnosti i u tvojom trenutnom stanju, takvim stvarima dolazi kraj. Jako dobro, ali ako želiš povući šta više informacija o tvoje Venere, definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec. Znak i poznak su ovdje najbitniji. Imaš minutažu ostalih znakova dole u opisu ovoga videa. Vidimo se! Distant bikovi ovdje imate predobar Venerin tranzit, računajući da je u vodenom elementu, koji je naravno kompatibilan sa tvojim elementom. Ovo je u tvojom 11. sektoru. Ja ću ovdje prvo istaknuti neke generalne stvari koje vidim u tome i na kraju ću se spojiti direktno za dubavne vibre. Tako da želim odmah započeti sa tim. 11. sektor je vezan za tvoja prijateljstva, isto tako i društvene mreže, općenito konekcije, jel, to je taj vanjski svijet, to su te zajednice i grupice ljudi. Prolazak kroz ovaj sektor će ovdje biti dosta bitan, to može donijeti recimo dublje osjećaje i povezanost unutar tvog društvenog kruga ili tvoje zajednice. Naravno ovdje vidimo i fokus na tvoje odnose. Osobe u znaku, poznaku i mjesecu bik, pogotovo znak i poznak, će se možda početi pronalaziti na zabavicama, povezivati se sa grupicama ljudi, razvijati recimo neke odnose. Ovdje je ogroman fokus na to da se izgrade autentični odnosi, jel, unutar tvoga kruga, da li je to na poslu ili u prijateljstvu ili je to negdje drugdje. Poanta je u tome da želiš imati prave konekcije i Venera ti ovdje daje tu podršku u tome. Venera ovdje ima i povezano sa 6. sektorom, ovo doprinosi pripomoć i suradnje. I da li su to neke interakcije recimo sa kolegama, možda pomoć od strane partnera ili ti pomažeš partneru da se postignu neki ciljevi, ili može čak biti sudjelovanje u nekakvim dobrotvornim aktivnostima. Kad je Venera u znaku ribe, ovdje se automatski stvara sekstil sa Jupiterom i Uranusom i opet u znaku bika, znači u tvom znaku. I ovo je taj aspekt koji se smatra dosta pozitivnim utjecajem, pomaže bikovima da se prošire, da se razviju i da postanu autentičniji, isto tako i da se autentičnije izražavaju, jel, da svoju autentičnost prikažu drugima. Mislim da će ovdje bikovi biti u centru pažnje što se tiče drugih ljudi, kako tebe doživljavaju, kako te ljudi vide. Mora istaknuti koliko te ovdje Venera povezuje sa grupicama ljudi, sudjelovanje recimo u nekakvim društvenim aktivnostima ili možda suradnje na nečemu mogu biti jako korisne u ovome periodu. Venera će se ovdje čak i približiti malo jače Saturnu,
ovdje može doći recimo do fokusa na malo ozbiljnijim i ajmo reći malo dugotrajnijim odnosima unutar tvoga društvenog kruga. Ovo bi mogle biti neke obaveze ili recimo odgovornosti vezane uz prijateljstva ili neke grupne aktivnosti. I pogledajmo samo ovaj pozitivan utjecaj znaka ribe ima sekstil sa bikon, što nam govori o harmoniji isto tako i o podršci. Ovo samo potvrđuje koliko će ovi tranziti za tebe biti jako dobri, koliko će ovi tranziti zapravo biti utjecajni na to da se razvijaš unutar 11. sektora. Da ti to doprinese nešto kvalitetno u život, da li je to ispunjenje ili nešto drugo, ali je poanta u tome da ovdje imaš ono što ti je potrebno. I sad ćemo se ovdje vezati za malo ljubavnije vibre. Naravno ovdje postoje dublje konekcije sa prijateljima i kroz prijatelje, kroz taj 11. sektor općenito, što znači kroz neke društvene aktivnosti ili kroz izlaske ili kroz općenito prijatelja ili prijateljicu, može se razviti dublja emocija. Da li je to da te prijatelj ili prijateljica ovdje spaja sa nekom osobom ili možda čak ovdje postoje emocije koje se gaje baš prema tom nekom prijateljskom odnosu. Kako gotovo je to vrijeme kad ljudi pored tebe mogu činiti pozitivan utjecaj na tvoj ljubavan život. I najviše mi se ovdje ističe ovaj Saturn iz tog razloga što je to dosta predana i ozbiljna vibra. Pogotovo u ovim dubavnim situacijama postoji potencijal da se odnosi razviju na što ozbiljno, da recimo u postojućem odnosu postajete odgovorniji jedno prema drugom, ili nekakav novi odnos postaje dosta odgovoran, postaje, jel, kako bi rekao, diže se na višu razinu i možda ovdje mnogi čak i postavljaju neke dugoročne planove vezano za odnos, da li je to recimo nešto želite zajedno napraviti, nešto zajedno stvoriti, jel, planira se unaprijed. Tako da, bikovi moji, to bi bilo to što vidim u tome, ali preporučuje bi ti da pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec, da možeš od ove Venere poučiti ta više informacija za sebe, znak i poznak su ovdje najbitniji. I mentažu ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Bikovi moji, vidimo se! Ti ste blizanci, ovdje imate predobru Veneru, računajući da doprinosi kvalitet i ispunjenje u vaš 10. sektor. 10. sektor je vezan za ambicije, karijeru, isto tako i tvoje ciljeve. Tako da ovo je jako bitno u životu. Neke mogućnosti povodom romansa u 10. sektoru isto tako mogu biti prisutne sa ovom Venerom. Tako da ja ću ovdje istaknuti sve mogućnosti koje vidim u tome. Prvo ću ovdje vidjeti generalne stvari, pa onda kasnije se spajam direktno na ljubav i može vam se ubaciti u to. Ovdje će biti dosta usklađenosti povodom tvoje karijere i tvojih vrijednosti da pronađeš neku karijeru koja se podudara sa tvojim osobnim uvjerenjima i općenito tvojim vrijednostima. To bi moglo značiti da blizanci traže recimo posao koji im omogućuje da pozitivno doprinose društvu ili da slijede neke svoje strasti na smislen način. Kad Venera prolazi kroz 10. sektor, ovdje se ide za onim što ti donosi zadovoljstvo i nekakvu svrhu u tvojoj karijeri ili ti u nekim tvojim ciljevima. Ovdje će blizanci imati neke prilike za napredovanje u svojoj karijeri ili povodom novoga posla, da li je to napredovanje u trenutnom poslu ili pronalazak nečeg novog. Ali prisutnost nekih ljudi je ovdje dosta bitna, da li je to recimo neki tvoj poznanik, prijatelj, prijateljica ili suradnici, ovdje ti neko pomaže povodom 10. sektora, recimo da pronađeš posao ili ti neko pomaže da unaprijedi svoj posao ili da nešto postigneš u tome. Da li je to ujedinjenje snaga sa nekim ili je to nekakvo mentorstvo za tebe ili doslovna pomoć u pronalasku odgovarajućih pozicija. Ovo je to razdoblje da blizanci mogu pronaći i istražiti različite karijerske mogućnosti i da donesu odluke koje se podudaraju sa njihovim dugoročnim ciljevima. Blizanci bi mogli primiti recimo priznanje ili pohvale za svoj trud i predanost, da li je to od nadređenih ili od kolega, ovdje vidimo da tvoj napor i tvoj trud postaje primijećen unutar tvoga 10. sektora. I ovako priznanje bi ti moglo čak i povećati tvoje samopouzdanje ili motivaciju da nastaviš raditi, da se boriš, da ideš još jače,
da li je to u nečem novom ili u nečem već trenutnom, iako mislim da ipak blizanci idu prema nečemu što više rezonira sa njihovim strastima, sa njihovim željama. Ovo ima doticaja sa petim sektorom, tako da ovo bi moglo biti povodom kreativnog projekta ili rad sa mlađim osobama ili možda nešto umjetničko ili čak sa dicom. Ljudi koji imaju sličnu kreativnost tebi ili slično mišljenje nekako rezoniraju sa tvojim ciljem i sa tvojom karijerom i sa tvojim putem, te ovdje mogu biti masivna podrška. Blizanci će ovdje shvatiti važnost predanosti i žrtvovanja se u ostvarivanju nekih ciljeva, pogotovo karijerskih ili općenito ambicija. Ako si strastven ili strastvena u nekakvom radu ili u nekom projektu, ovdje ćeš biti spreman ili spremna uložiti svo vrijeme i trud u to, čak i ako to znači da ćeš morat odsad početi žrtvovat malo više svog osobnog vremena. Ovo je to vrijeme tvog rasta, tvog razvoja i prilagodljivosti i općenito učenja se kako balansirat privatan život sa svojim poslom. Šta je blizancima naravno jako potrebno i sad se spojit na malo romantičnije vibre Venere. Ovdje postoji šansa za romansu na poslu, jel ipak je to taj deseti sektor. Ovo bi te moglo dovesti do istraživanja romantičnih osjećaja ili općenito razvoja dublje veze s nekim unutar tvoga posla. I sad je pitanje da li je to upoznavanje recimo stvarno neke nove osobe kroz svoj posao, kroz svoje ciljeve, ambicije ili je to neko sa kim već surađuješ, neki kolega gdje se onda dublje emocije stvaraju. Ili te neko sa posla upoznaje sa nekim drugim? Ako ovo nije nužno nešto što ćeš ti osjetit, može biti da neko zapravo osjeća prema tebi. Tako da znaj da tamo gdje se poslovno izražaješ sa svojim trudom i predanosti, tu negdje u pozadini svega toga i postoji neka emocija. I zato blizanci moji, komotno pogledajte i svoj znak, poznak ili mjesec, ako za sebe želite povući ta više informacija od ovoga tranzita, znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutažu ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Blizanci moji, vidimo se! Di ste mi rakovi, ovdje imate Veneru vašem devetom sektoru, ovaj sektor je za tebe jako bitan u ovome periodu. Prvo ću ovo odraditi na generalan način i onda će se veza specifično za ljubav, pošto Venera priča i o tome. Ovdje imaš harmoničan trokut između dosta planeta koji nam prikazuju protok energije. U ovom slučaju oni koji su znak poznak ili mjesec rak, pogotovo znak i poznak, će imat noviju jasnoću u svojoj glavi, pomalo kao da ti se razumijevanje povodom svega poboljšaje, da li je to recimo u poslu ili recimo u odnosima ili nešto povodom tvoga školovanja, jel? Upijaš informacije, imaš svijest jako dobru i općenito se dobro izražavaš u ovome periodu. I kako ćeš upotrijebiti tu energiju, naravno, ovisi samo o tebi i o stvarima koje imaš u životu. Deveti sektor je ovdje povezan sa obrazovanjem, isto tako filozofijom, putovanjima i duhovnosti. Ovdje ćeš moći osjetiti inspiraciju za istraživanjem ovoga sektora ili ti možda se želiš upisati na neki tečaj ili putovat u drugi grad ili drugu državu, dok ima i onih koji introspektiraju i transformiraju svoje uvjerenja i svoje vrijednosti. Tako da ovo je podrška što se tiče tog devetog sektora, da putuješ ili da se školuješ i općenito da imaš masivan optimizam od sada pa nadalje u svom životu, inspiraciju, optimizam povodom budućnosti, povodom trenutnog stanja i povodom prema čemu dalje ideš i koji je tvoj sljedeći korak. I ovaj deveti sektor ti je ovdje vezan i za tvoju kućansku situaciju, za tvoju obitelj. Mislim da će ovdje rakovi imati period kad se zbližavaju sa svojim članovima obitelji. Isto tako možda neki članovi obitelji ovdje imaju neku institucijsku ili sudsku situaciju koja napokon ide dobrim smjerom, kao da se stvari počinju pozitivno dešavat. Definitivno ovaj obiteljski sektor ima nekakav novi optimizam, ima nekakvu novu nadu. Također je optimizam povodom tvoga putovanja i tvojih prijateljstva, jel? Ovdje imaš utjecaj od 11. sektora koji nam govori da ćeš osjećat optimizam vezano za putovanja ili ostvarivanje nekih prijateljstva, jel? Moguće isto tako povezivanje se sa ljudima kroz društvene mreže ili napredovanje u nečemu preko interneta, u nekakvim ciljevima ili u nekim svojim projektima.
Šta nam govori da ovdje postoji mogućnost da se razviješ, da se proširiš, da rasteš kroz društvo, ali isto tako i publiku, klijente, jel? Znači kroz spajanje se sa drugima. Da li je to nešto kreativno, da li je to nešto osobno, da li je to nešto inspirativno za tebe, naravno, svakome je malo drugačije, ali postoji ta podrška da se tvoj 11. sektor razvije. Pogotovo kroz objavljivanja, prezentacije, učenje se, informiranje nekoga ili samoga sebe. Ovdje imaš i potencijal za odnose. Ovdje ti dolazi konjukcija između Venere i Saturna, koja govori da postoji mogućnost razvoja u odnosima. Ali računajući da je ovdje taj 9. sektor, reka bi da je ovo nešto na daljinu, da li je to putovanje sa partnerom ili partnericom ili prema njima ili oni prema tebi. Svako će ovdje imati svoju specifičnu situaciju, ali ove dadine su ovdje jako bitne, što znači ili je to nešto na dadinu ili se ide u te dadine. I sve se ovo odvija povodom odnosa, povodom ljubavi. I računajući da je ovdje Saturn ovodan, govori o posvećenosti i ozbiljnosti u odnosima kroz ovo cijelo razdoblje. Općenito rečeno, kad Venera prolazi kroz 9. sektor, to je taj potencijal u različitim područjima tvog života. Ovo je vrijeme kad se možeš osjećati inspirirano kroz širenje se u svijet, jel? I prikazivanje se svijetu i nekako izići iz te svoje privatnosti i izolacije. Sad ću ovdje istaknuti neke romantičnije vibre. Potencijal za ozbiljne odnose je ovdje istaknut sa tom konjukcijom između Venere i Saturna, što nam govori da postoji mogućnost za novi odnos ili da trenutan odnos bude temeljen na posvećenosti i odgovornosti. Evo, znači, ili upoznaješ osobu koja želi nešto posvećeno i odgovorno, ili tvoj već postojići odnos ide prema toj dinamici. U ovom periodu privlačiš partnerstva koja su spremna na, ajmo reći, dugoročne i stabilne veze. Također ovdje imaš i dobru atmosferu za podršku u ljubavnim odnosima i stvaranje stabilnih, sigurnih temelja za budućnost. I naravno i optimizam kroz putovanja i prijateljstva i društvene mreže. Ovdje postoje prilike da tvoj ljubavan život bude aktivan kroz internet ili putovanja ili prijateljstva. Da te neki prijatelj upoznaje sa nekim ili baš prema nekom prijateljskom odnosu se može razviti neka emocija. I ako bi rekao da su društvene mreže, općenito internet, najaktivnije u današnje vrijeme povodom ovakvih scena, jel? Mislim da ovdje postoji potencijal da ti se neko svidi ili da ti neko želi ući u život na taj romantični način. I ono što mi se najviše sviđa je to da u ovom periodu magnetiziraš ljude, partnerstva koji te mogu emocionalno podržati i koji dijele slične vrijednosti i ciljeve s tobom, jel? Njihovi temelji su autentični na isti način kako su i tebi. Ovdje nema mjesta za neke plitke vrijednosti kojih danas u 2024. godini imamo na sve strane. Ovo je predobar tranzit za rakove, ali definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec ako za sebe želiš povući ta više informacija od ove Venere. Znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutažu ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Rakovi moji, uživajte i vidimo se. Ovdje imate Veneru vašem 8. sektoru, ovo je to vrijeme kad tvoj život postaje dosta transformativni. Venera ovdje doprinosi kvalitete koje su nove i naravno ima potencijala za sve i svašta. 8. sektor dosta vezan za resurse, financije općenito i čak intimnost. Prvo ću ovdje istakni neke generalne mogućnosti i onda će se kasnije povezati direktno za ljubavne vibre. Prvo i osnovno, ovdje lavovi prolaze kroz neku osobnu transformaciju. Ovdje će postati dosta osjetiviji i suosjećajniji zbog ovoga znaka ribe sa ovom Venerom. Ovo lava gura prema tome da istraži svoje unutarnje dubine i da prihvati transformaciju, moć i ljubav i empatiju. Ovaj sektor upravlja i sa intimnosti i zajedničkim resursima i seksualnosti. Ovdje bi se mogle pojaviti neke romantične ili seksualne situacije za lavove, možda čak i nekakve duboke emocionalne veze ili intimne susrete. Ova iskustva bi se mogla desiti u privatnijem okruženju ili se ovo održaje kao nekakva tajna. Venera ovdje upravlja i sa financijama, sa resursima. Da li su to zajedničke financije sa partnerima,
poput recimo zajedničkih bankovnih računa ili ulaganja ili dugova, ove stvari bi mogle izići na površinu da se nekako riše, da se pročiste ove stvari. Mnogi će ovdje htjeti nešto rješavati povodom osiguranja ili nasljedstva ili poreza ili dugova. Sve ovo što sam sad napomenuo, znaj da te Venera ovdje gura prema tome da napraviš prilagodbe i daje ti tu podršku doslovno da ove prilagodbe budu kvalitetne, da ovo ide nekako u tvoju korist, jel? Tako da znaj da ovdje imaš sve ono potrebno da se suoči sa tim i da pročistiš ovaj financijski sektor. Ovdje ima i dosta komunikacije i pregovaranja, da li je to baš povodom ovih stvari koje sam sad bio istakao? Ovo bi moglo biti slanje nekih e-mailova, nekih potpisa ili papirologije ili komunikacije povodom baš tih resursa i pregovaranje. Generalno rečeno, ovdje će Lav imati razgovore o financijskim stvarima, zajedničkim sredstvima sa drugima ili oko sredstava recimo strane države ili čak o odlukama o svojoj karijeri. Možda neki žele investirati u svoju karijeru i imaju u tome nekakav potencijal. Za mnoge će ovdje suradnja u karijeri biti stvarno bitna. Možda nekako možeš kroz tu suradnju stvoriti neke nove resurse, jel? Kao da možda taj neko dijeli sa tobom te neke nove resurse koje ovdje stvarate zajedno. Naravno, to je detalj samo za neke pojedince, jer ipak volim ovdje istaknuti sve što vidim u tome. Dinamika odnosa ovdje može biti dosta diplomatska za mnoge. Sad, kakvi su to odnosi, da li su to poslovni, nekakva suradnja ili jel diplomatija između tebe i nekih organizacija, institucija, države i tako dalje. Ali znaj da je ovdje Venera na tvojoj strani da ti daje podršku u svemu. I sad se ovdje spoji za dubavnije vibre, ovdje se romantična i seksualna energija naglašaje. Kroz osmi sektor ovdje može doći recimo do pojačanih romantičnih i seksualnih iskustva. Također se ovo povezuje za strast. Ovo bi moglo stvoriti nove emocionalne veze i intenzivan pronalazak sa nekim. Za one koji već jesu u odnosima, ovo može znači dublje povezivanje sa partnerom na emocionalnoj razini, dok za one koji su slobodni ovdje se mogu pojaviti prilike za nove romantične susrete koji mogu biti emotivno duboki i intimni. Mnogi ovdje mogu imati financijski aspekt u dubavnim odnosima. Osmi sektor ističe zajedničke resurse, financije. Mogu se pojaviti neke teme vezane za novac. Ovo mogu biti rasprave o dijeljenju troškova ili rasprave o zajedničkim financijskim ciljevima sa tvojim partnerom. Tako da, za one koji su u ozbiljnim vezama, ovaj tranzit može potaknuti razgovore o dugoročnim financijskim planovima i investicijama. I još jedna stvar, ovdje vidim proučavanje dubljih emocija. Lav će ovdje istraživati svoje unutarnje emocije i podsvjesne motive u ljubavnim odnosima. To može dovesti do dubljeg razumijevanja vlastitih i partnerovih potreba i želja, što može nekako ojačati veze i unaprijediti vašu intimnost. Ovo simbolizira emocionalnu dubinu i transformaciju. Tako da, lavovi moji, ovo je predivan tranzit za vas. Definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec ako za sebe želiš povući šta više informacija od ovoga tranzita. Znak i poznak su ovdje najbitniji. Uživajte i vidimo se. Distem djevice, ovdje vam je Venera u sedmom sektoru. Sedmi sektor je spojen za 1:1 odnose. Venera je dosta ljubavan planet, tako da računaj da se ovdje spremaju predivne stvari povodom tvog ljubavnog života. Općenito partnerski život se ovdje aktivira. Tako da ja ću ovdje istaknuti sve stvari koje vidim u tome, ajmo se ubaciti u to. Prvo i osnovno bi ti ja istaknuti koliko ovo poboljšaje odnose, znači Venera kad prolazi kroz sedmi sektor, pogotovo kaj u znaku ribe, ovdje možeš očekivati period dubljeg razumijevanja i empatije u svojim odnosima, jel? Ovaj tranzit doslovno olakšava povezivanje se sa partnerima na duhovnoj razini i potiče osjećaj bliskosti i predanosti. Ovdje vidimo i potencijal da se neko preda što se tiče ljubavi, pogotovo za one koji su solo ili su u odnosima koji još nisu na toj razini, kako bi rekao, stabilizacije, jel? Ili da se niste još usidrili potpuno. Ovdje djevice imaju period kad bi možda mogla iskoći neka prilika za odnos koji
te potiče na to da se smiriš, da se predaš i da se usidriš sa ovom osobom. To najviše govorim zato što ovdje imaš i utjecaj Saturna u tvom sedmom sektoru. Ako je ovo već postojuća osoba u tvom životu, očito je da će se ove teme ovdje nekako razradit. Možda ćete zajedno pričati o tome da li da se uselite zajedno ili kako da podignete taj odnos na višu razinu. Tako da znaj da u ljubavi ovdje imaš energije koje te potiču na ozbiljnost, koje te potiču na odgovornost i na tradicionalan režim. Ovdje imaš i utjecaja od strane devetog sektora, što znači da te Venera možda može čak ujediniti sa nekom osobom putem obrazovanja ili putovanja. Da li je to da ideš upoznat neku osobu ili možda putuješ prema partneru, partner putuje prema tebi, možda putujete ovdje čak i zajedno. Također od sad gledaš ljubav iz malo šire perspektive, u smislu na duge staze, jel? Šta može biti za 5 godina, šta može biti za 10 i šta ovo sve nosi, koje potencijale. Ovdje nema niti malo prostora za plitkost i za gubljenje vremena. Kažem, Saturn te ovdje doslovno potiče na nešto tradicionalno i sigurno i stabilno. I to bi se moglo desiti baš u postojećem odnosu ili sa kompletno novom osobom ako ti ovdje neko novi upada u život. Mnoge djevice ovdje imaju i prilike u poslu. Mislim da će ovdje Venera učiniti utjecaj na tvoj drugi sektor koji potiče darežljivost i želju za tim da podijeliš svoje talente sa drugima ili svoje proizvode. Da li je to da želiš nešto prezentirat, nekome nešto pokazat, pokazat drugima svoju vrijednost? Za takve pojedince kažem, Venera ovdje čini aktivaciju te prilike koja bi mogla iskočit ili razvoj već nečeg postojućeg ako se baviš nekakvim produktima, projektima, talentima. Ali čak i vidimo stvari koje tebi dolaze kao nekakav bonus, da li je to u poslu ili u ljubavi, ali pomalo kao da ovdje primaš dosta komplimenata u ovome periodu ili ima dosta darežljivosti prema tebi. Da li je to da ti neko dolazi sa nekim poklonima ili jednostavno te neko želi tretirat malo bolje nego inače ili bolje nego drugi ljudi, jel? Znači, ovdje dobijaš maksimalnu pažnju od strane nekih ljudi ili neke osobe, misli da će ovdje neko vidjeti tvoju pravu vrijednost. Kako god, ovdje vidimo potencijal da udubiš svoj odnos sa nekom osobom, sa drugima, da li je to u romantičnom ili poslovnom smislu. Isto bi ti ja istakni da ako ovdje iskoči nekakav novi odnos, da će ovo biti sa osobom sa kojom ćeš biti odmah duboko povezan ili povezana, misli da bi ti ova osoba mogla postati vrlo brzo bitna u životu. Također i konflikti, nerazumijevanje i nesporazumi će se ovdje ispraviti. Da li je to kroz novo razumijevanje, jasnoću ili kompromise, ali Venera uvijek pokušaje doprinijeti sklad i harmoniju u postojuće odnose u kojima je do sad bio nekakav problem, jel? Tamo negdje gdje je odnos u disbalansu, automatski ovo balansira. I kroz šta je to? Kroz naravno zlatnu sredinu. Gdje napokon možete oboje sazrit i ići dalje od onoga što je do sad bilo problem. Ovdje ćeš početi osjećat novu podršku od strane svojih jedan na jedan odnosa, pogotovo onih partnerskih, dubavnih odnosa, jel? Ovdje vidiš da se možeš osloniti na nekoga i ovo će biti jako dobro za tebe računajući da ćeš od sad pa nadalje ići sa tom energijom u život i bitno je da se ovo nastavi održavati. Tako da, djevice moje, vrhunski period za vas, definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec, ako za sebe želiš povući šta više informacija o tome Venere, znak i poznak su ovdje najbitniji. Djevice moje, vidimo se! Gdje ste mi vage, ovdje imate Veneru u vašem šestom sektoru, šesti sektor je ovdje automatski vezan za brigu o sebi, isto tako se veže za tvoje dnevne rutine i tvoj izgled, fizičko zdravlje općenito. Ja ću ovdje napomenuti sve mogućnosti koje vidim u tome, ajmo se ubaciti u to. Definitivno te ova Venera potiče na to da se usredotočiš na odnose, ali isto tako i da pronađeš balans između koliko vremena ulažeš u svoje odnose i koliko vremena ulažeš u sebe. Isto tako koliko vremena ulažeš recimo u svoj posao i te rutine i koliko onda žrtvuješ svoje zdravlje, jel, i svoj dobrobit. Venera te gura prema tome da se malo jače fokusiraš na sebe i da pronađeš svoj mir, isto tako i da ozdraviš i da ojačaš fizički. Mnoge će vage ovdje recimo početi trenirati nešto, da li je to teretana ili neke kućne vježbe,
isto tako minjanje svoje prehrane na bode, Venera te ovdje pokušaje balansirati zdravstveno, ojačate, da li su to neke šetnje kroz novi okoliš ili bavit se nekim stvarima koje te odmaraju, isto tako i dosta konekcije sa prirodom. Neki će se ovdje više baciti na neke terapije, ako im je to potrebno, ali i nove zdravstvene pozitivne rutine će ovdje biti prisutne. Ovdje doslovno počinješ služiti sebi, služi svom zdravlju, isto tako i svom dobrobitu. Imaćeš ovdje i noviju organiziranost i posvećenost i predanost novim navikama za pit tekućine ako se to zapostavljalo do sad, naravno i malo više sna, dovoljno sna. Nova organiziranost će te ovdje balansirati u svakom smislu tvoga života i onda se to pozitivno izražaje na tvoje zdravlje. Ovo su te nove vještine u organiziranju samoga sebe i svoga života. Pošto je ovdje lunarna eklipsa u pozadini svega ovoga, ponekad se može desiti da su tvoje emocije malo preopterećene i baš zbog te preopterećenosti te ovo gura prema tome da se baviš recimo kreativnim aktivnostima ili da se povučeš na svoju stranu i počneš činiti malo stvari za sebe. Jel, pronaći taj mir, pronaći taj oporavak i ovo te sve gura prema tome da si postaviš nove navike i da se bolje organiziraš. Za mnoge ovdje postoje i prilike recimo u poslu, da li je to novi posao ili nekakva promjena dosta pozitivna već povodom postojućeg posla. Ovo može biti nova poslovna ponuda ili nekakvo napredovanje. Vage moje definitivno preusmjerite fokus na sebe, jer u ovome periodu te Venera malo pokušaje spojiti sa drugim ljudima, ali u drugu ruku ko da te ovo sve preopterećuje i onda te gura da se preusmjeriš na sebe i da pronađeš za sebe nekakav novi balans. Skoro kao da te Venera pokušaje naučiti da se zaštitiš. Ovaj sektor definitivno ne priča toliko o ljubavi, ali ako bi ti ja ovdje nešto istakni, to bi bilo da sa svojim partnerom ili partnericom imate nekakvu noviju zajedničku rutinu, isto tako da i postavljaš neke nove granice, gdje imaš dovoljno vremena za sebe da si možeš napuniti te baterije i onda kvalitetnije vrijeme provoditi sa svojim partnerom. Isto tako i biti raspoloženija osoba. Ovo je najviše ljubav prema sebi i onda će se ovo definitivno i pozitivno izraziti u tvom odnosu. Neke zajedničke aktivnosti ili neke svakodnevne rutine možda ovdje stvarno čini sa svojim partnerima, ali za one koji su samci zanima ih da li ovdje možda sa ovim tranzitom može iskočiti neka nova ljubavna prilika, mislim da je to najviše recimo kroz neke svakodnevne aktivnosti koje činiš, možda ideš trenirat negdje pa upoznaš neku osobu kroz neke rutine i kroz tvoje navike. I sad je pitanje di ove navike, aktivnosti i rutine postoje, da li je to na poslu ili si možda učlanjena osoba u neki klub ili možda ideš u neke rutinske šetnje pa ti neko ovdje slučajno iskače. Šesti sektor definitivno nije ovdje sa tom ljubavi istaknut, ali ako negdje postoji nova šansa za recimo upoznat nekoga, reka bi da je to u stvarima koje svakodnevno činiš. Vage moje, definitivno pogledajte i svoj znak, poznak ili mjesec. Ako za sebe želite povući šta više informacija od ovoga tranzita, znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutaža ostalih znakova je dole u opisu ovoga videa. Vage moje, uživajte mi i vidimo se. Di ste mi Škorpio, ovdje imamo predobru Veneru, računajući da je u petom sektoru. Venera je jako kompatibilna sa ovim sektorom. Ja ću ovdje istaknuti sve mogućnosti koje vidim u tome. Naravno, ovo ću prvo odraditi dosta generalno, onda ću se spojiti direktno za ljubavne energije, tako da ako te ljubav isto interesira, definitivno slušaj ovo do kraja. Kad je Venera u znaku Ribe u petome sektoru, ovo donosi ogromnu kreativnost. Znak Ribe je ovdje povezan sa maštovitosti i intuicijom, općenito umjetničkim izražavanjem, tako da ovaj tranzit donosi nagli porast tvoje inspiracije i omogućava škorpijama da lakše pristupe svom kreativnom potencijalu. Škorpije mogu biti ovdje i nastrojene za to da se bave umjetničkim aktivnostima poput slikanja nečega, pisanja, glazbe, nekakvi drugi oblici recimo kreativnog isticanja, ali sve ono što je u tom trećem sektoru vezano za recimo komunikacije, pisanje, glazba, prezentacije i objavljivanje. Također i umjetnički talenti će ovdje škorpije potaknuti da se nekako razviju ili da istražiš ovo u sebi.
Energija ribe potiče povezanost sa podsvjesnim umom ili ti olakšava škorpijama pristup kreativnim sposobnostima. Ovo je predobro vrijeme da usavršiš svoje talente, svoje vještine, svoju kreativnost i ne samo da ovo usavršiš, ali isto tako da prezentiraš. Ovo je to vrijeme da se pokažeš svijetu, da pokažeš šta možeš doprinijeti, da pokažeš svoju pravu vrijednost. Venera te ovdje potiče na to da prihvatiš svoju autentičnost, da podijeliš svoje ideje, naravno sa publikom, sa ljudima, sa klijentima, s bilo kim. Čak i možeš pronaći dosta uspjeha u izražavanju se putem recimo različitih medija, jel? Bila to neka umjetnost ili pisanje ili uključivanje se u nekakve razgovore sa ljudima. Peti sektor je jako romantičan, romansa i upoznavanje ovdje opet istaknuto. Računajući da je ovo u znaku ribe, škorpije će ovdje doživit pojačani osjećaj romanse i općenito emocionalne osjetljivosti. Škorpije koje su same, nemaju partnera trenutno, mogu čak imat priliku za upoznat nekoga novog, neku značajnu osobu. Dok oni koji su već u odnosu, ovdje imate porast u romansi, ali isto tako u nježnim gestama, da li je to da si poklanjate nešto ili se nekako lipše tretirate, jel? Ovdje vidimo tu brižnost, nježnost i osjećajnost. Za škorpije koje su samozaposlene ili se bave nekakvim kreativnim zanimanjem, ovaj tranzit može biti čak koristan za to. Kreativna energija Venere u ribama može recimo poboljšati produktivnost ili inovativnost u vašem radu. Ovdje ćeš pronaći novu inspiraciju u projektima i doći do svježih ideja koje će oduševiti publiku i klijente, tako da znaj da je ovo škorpijama predobro vrijeme da pokažu svoje talente, jel? I sa sigurnošću da slijede svoje profesionalne ciljeve. U peti sektor spada i dica. Škorpije koje imaju dicu ili rade sa dicom bi mogle vidjeti da ovaj tranzit doprinosi povezivanje se i sudjelovanje u kreativnim aktivnostima zajedno. Možda imaš unuka, možda imaš dite, pa nekako želiš izvući tu umjetnost, kreativnost ili talent iz tog diteta. Aktivirat ovaj sektor. Ali naravno, neki pojedinci ovdje imaju čak i mogućnost za začeće ili planiranje trudnoće. Peti sektor će ovdje istaknuti tvoju zabavu. Mislim da će mnogim škorpijama ovdje biti druženje dosta bitno. Povezuje se sa prijateljima, prijateljicama ili općenito kroz društvene aktivnosti sa ljudima. Ovdje se širi tvoj društveni krug. Ovdje možeš postići neke nove prijatelje ili uživati u društvu drugih. I Venera ovdje postiže predobar aspekt sa Jupiterom, Uranusom i Saturnom. I škorpije bi mogle doživjeti nekakav neočekivan susret ili vezu sa nekom novom osobom. Da li je to da ćeš nekoga upoznat ili možda već znaš ovu osobu pa nekako iznenada nešto iskače kao ajmo se vidit, jel? Znači ima taka scena. Ovo bi te moglo dovesti do iznenađujućih razvoja, recimo u tvom društvenom, ali i romantičnom životu. Ovo donosi uzbuđenje i nove prilike za rast i širenje se, tako da škorpije će ovdje ostati dosta otvorenog uma da prihvate neočekivane stvari koje im dolaze, pogotovo kroz taj peti sektor. Jel? Znači, neočekivana ljubav, neočekivano društvo, neočekivano upoznavanje, neočekivano putovanje prema partneru ili partnerici, ili možda ova osoba prema tebi. Jel? Vidimo stvari koje se dešavaju iz dana u dan, dosta iznenada, skoro priko noći nekakva novija inicijativa, nova energija, novi plan ili promjena u tvom životu. I stvarno ovdje želim potaknuti škorpiju na to da istraži svoju pravu inspiraciju, jer kad se dešava Venera u znaku ribe, možeš ići u dubinu sebe i izvući sebe nešto najmaštovitije. Ako stvarno želiš nešto početi prezentirati ili biti kreativan ili kreativna u nečemu, možda čak i neki interes, neki hobi ili talent preokrenuti u prihode, u neki poslić, ovdje imaš jako dobar tranzit za to da za sebe nešto postigneš kroz tu inicijativu ili čak da možda promijeniš svoju kreativnost na nešto drugo što je za tebe nova inspiracija. I sad se ovdje vezat malo jače za ljubavne energije, pošto znam da sa Venerom svakoga zanima ljubav. Ovdje ti ovo naglašava emocionalnu osjetljivost i duboku povezanost zapravo u ljubavnim odnosima, tako da škorpije mogu osjećati recimo snažniju privlačnost prema partneru ili potencijalnom partneru,
Da li je to nova osoba ili prisutna osoba, to naravno svakome ovisi malo drugačije, ali znaj da se ovdje tvoj dubavan život aktivira. Romantične geste i općenito izražaj dubavi isto prisutno, ovdje će škorpije biti dosta kreativne u izražavanju se prema partnerima. Da li su to neka iznenađenja ili možda općenito intimni dublji trenuci sa svojim partnerima da se jače povežete? Ovo je energija maštovite romanse. Skoro kao da škorpija ovdje pada u taj svijet bajki i uživa u romantičnim fantazijama sa partnerom. I znak ribe je jako duhovan, ovo je taj tranzit kad ćeš osjećati u dubavi međusobno razumijevanje i općenito harmoniju. I još jedna stvar ovdje, Venera u petom sektoru potiče škorpije na romantične izlete i avanture sa partnerom, tako da je moguće ovdje da istražite neke nove destinacije ili aktivnosti, neka nova iskustva, zajednička. Možda čak putuješ ti prema partneru ili partnerici ili oni putuju prema tebi ili putujete zajedno, ali je ovdje poanta u tome da doprinesete tu aktivnost u taj odnos. Škorpije moje, prihvatite u pozitivnu energiju ovog tranzita, ovdje imate kreativne aktivnosti, isto tako se istražuju nove romantične prilike i jednostavno uživanje u radosti i izražavanju samoga sebe, jel? Ovo je to vrijeme rasta i kreativnosti i emocionalnog ispunjenja. Škorpije su doslovno ovdje pozvane da uživaju u svakom svom momentu i da iskoriste prilike koje im se pružaju kroz ovaj cijeli transformativan tranzit. I definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec, ako želiš od tvoje Venere povući ta više informacija za sebe, znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutažu ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Škorpije moje, vidimo se! Di ste mi strelci, ovdje je Venera u vašem četvrtom sektoru, ovo je predivno što se tiče kućanstva, doma, obitelji, općenito. Dosta harmonije ima ovdje čak i vezano za dubav. Računajući da je ovaj sektor u znaku ribe, ovo doprinosi dosta dubine i pomalo čak i transformacija. Ja ću ovdje istaknuti sve mogućnosti koje vidim u tome. Prvo i osnovno vidimo potencijal u manifestaciji. Ovdje će atmosfera u kućanstvu postati dosta harmoničnija, možemo vidjeti da ukućani postaju ljubazniji jedno prema drugom. Također vidimo i potencijal u preuređivanju svoga kućanstva ili općenito poboljšavanje, jel? Kako bi se stvorilo ugodno okruženje. Također bi se i mogao desiti neki posjet ženske osobe, da li je to da ti gostuješ negdje ili neka ženska osoba gostuje kod tebe. Nekima će ovdje resursi biti usmjereni u gostovanja, ali isto tako u obnovu svoga kućanstva, kao što sam reka, nadogradnja ili renoviranje. Vidimo investiciju općenito u dom i obitelj. Znači, ovo ne mora nužno biti financijsko ulaganje, može biti ulaganje svoga vremena sa članovima obitelji. Da li je to da u ovome periodu moraš više pomagati, recimo u kućanstvu, ili članovi obitelji ovdje traže tvoju pomoć vezano za neke projekte ili za neke druge stvari u kojima možeš doprinijeti, ali ovo sve jača tvoje obiteljske odnose. Šta znači, ovo će zasigurno tvoji ljudi cijeniti. Ovo je to vrijeme kad ulažeš podršku u taj četvrti sektor, i moglo bi se reći da čuvaš leđa svima. I onda kad se spojimo na to da je ova Venera u znaku ribe, ovo je dosta osjećaja izolacije i utočišta. Ovdje te Venera potiče na to da pronađeš svoje utočište u svom kućanstvu ili u gostovanju. Šta znači, ako recimo ideš u gostovanje, osjećat će se tu jako dobro, skoro kao da te ovo regenerira, na neki način si pronašla ili pronašla svoj kutak. Isto tako u svom kućanstvu ovaj kutak pronalaziš, tako da znaj da je ovo doba kad se sklanjaš malo na svoju stranu među četiri zida. Četiri zida će ti ovdje biti jako bitno. Ovo je taj introvertni period koji ti doprinosi osjećaj zadovoljstva. Ovdje će se jako dobro pronalaziti u tome. Računa da su strelci naravno malo ekstrovertni, ali očito je da je došao period za taj introvertizam. Ovdje ćeš imati neku udobnost u svom životnom prostoru. Za one koji žive sa partnerima ili možda želiš gostovat kod partnera ili partner gostuje kod tebe, znači ako u ovome dužem periodu se nekako pronađete među četiri zida, ovdje ćete imati zajedno predivnu atmosferu koju stvarate, ovdje će biti dosta brižnosti, romanse čak, njegovanja jedno drugog
i razumijevanja. Znači, ovdje vidimo intimnost koja je pomalo čak i spiritualna. Ovo čak i nadjačaje sve one plitke osjećaje koje čovjek ponekad osjeća. Jel? Ovdje vidimo tu dubinu koja vas spaja zajedno. Možda će sa svojim partnerom ovdje nekako prilagoditi kućansko okruženje da bi se bolje osjećali zajedno u njemu i da možete čak i svoj odnos stimulirati kroz recimo zajedničke interese, zajedničke aktivnosti i kreativnost i uzbuđenje među četiri zida. Znači, da li je to da gledate zajedno filmove ili zajedno možda kuvate, ili zajedno radite druge stvari, ili zajedno mirujete, zajedničko utočište vam se ovdje sprema. Ovo je jako lipo, mislim da sa Venerom ovdje ne možete bolje računajući da Venera direktno priča o ljubavi i onda kad to spojimo ovdje za ta partnerstva u znaku ribe, jer ovo je kao taj privatan sektor u kućanstvu gdje znak ribe u to doprinosi ogromnu intimnost. Strelci moji, ukratko ovo bi bilo stvaranje harmonije, njegovanja i općenito stvaranje kućnog okruženja koje je poput utočišta ne samo za tebe, ali potencijalno u ljubavi čak i za tvoju osobu. I naravno, ovo bi bilo uz tebe. Ali što se tiče direktno tvoje obitelji, možda u ovom periodu tvoji članovi obitelji zahtijevaju malo češće pomoć od tebe, ali očito je da si ti jedina osoba na koju se ovdje mogu osloniti. I opet, kao što kažem, ovo stvara dobru konekciju, ovo stvara isto tako zahvalnost sa njihove strane i potpuno poštovanje prema tebi. Predivan tranzit, strelci moji, Venera je ovdje vrh, ali definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec ako za sebe želiš povući šta više informacija o tvoje Venere, znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutažu ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Strelci moji, vidimo se! Di ste jarčevi, ovdje imate Veneru u svom trećem sektoru, treći sektor je direktno vezan za komunikacije, učenje se, isto tako i za odnose sa porodicom. Nekima može biti vezano za recimo objavljivanje nekih stvari, čak se i neke stvari dešavaju po odnoj ljubavi, jel, pošto Venera priča i o tome. Ovdje se odmah ubaci u to, ajmo započet. Prvo i osnovno ovdje Venera donosi užitak i pozitivnu povratnu informaciju u tvoju komunikaciju, tako da ovdje bi mogla ili mogla dobiti neke pozitivne informacije, recimo na poslu ili od strane nekoga ili nečega drugog, jel, da li su to neki pozivi, neke obavijesti ili e-mailovi koji su se ovdje razmjenjivali pa napokon dobijaš pozitivan odgovor. Također će ovdje jarčevi biti dosta uspješni u izražavanju samoga sebe, putem recimo pisanja, jel, i drugih načina prezentacije. Sve ono što je u trećem sektoru će ti u ovome periodu biti dosta uspješno, tako da računaj ono što se piše, ono što se objavljuje ili komunicira ili nekako dili sa drugim ljudima ili drugi ljudi dile s tobom, uvijek u tome postoji nekakav pozitivan preokret ili pozitivan materijal ili podrška i dobar rezultat. Ali podršku imaš isto tako i u odnosima, pogotovo sa porodicom ili sa ženskim rodom. Ženski rod bi ovdje bio istaknut od strane Venere. I ovi ljudi mogu doprinijeti nekakvu podršku ili savjet u ovom periodu. Ovo je podrška koja ti je dosta bitna sada, pogotovo ako si u periodu nekakvih promjena, dosta velikih životnih, da li je to povodom tvog okruženja, jel, ili neke bitne odluke koje činiš. Računaj da neka ženska osoba može biti na tvojoj strani, možda čak i ove promjene koje činiš sada u ovom periodu, želiš iskomunicirati ženskoj osobi ili ti moraš iskomunicirati. Neko je ovdje definitivno uz tebe i imat će potpuno razumijevanje za tvoje bitne životne odluke. Isto tako nove promjene koje ti se dešavaju. I zašto će ovdje imati razumijevanja? To se najviše dešava zbog toga što je Venera u znaku ribe i riba ovdje doprinosi jel tu empatiju, tu povezanost, kompromis i razumijevanje. Venera će te ovdje čak i otvoriti komunikacijski vezano za tvoje osjećaje, da se emocionalno otvoriš, izraziš i zna da ovo nije baš najprirodnije za jarčeve, ali je došlo to vrijeme za osobni rast, izgradnju dubljih odnosa sa drugima. I ova Venera te čini emocionalno otvorenom i komunikativnom osobom. Ovo bi bio kao taj neki moment, ono, jel, šta mi se dešava sada, zašto sam takav ili takva, tako se inače ne izražajem, take stvari inače nikome ne govorim, jel, baš ovo će ti se desit.
uz neku bitnu osobu, da li je to prijatelj, prijateljica ili član obitelji ili ljubavan partner. I za neke će ovdje Venera doprinijeti pozitivne promjene u tvom životnom okruženju. Evo bi stvarno mogla biti neka selidba ili gostuješ negdje, može isto tako i biti da ti neka ženska osoba pomaže povodom ovih stvari. Da li je to da nađeš neki stan ili možda da ti pomogne sa selidbom, moguće za neke da i gostuju zapravo ili da se sele kod neke ženske osobe. I sad se ovdje želim spojiti direktno za Dubav. Kao što sam rekao, ovdje ćeš biti otvorena osoba da se izražaješ emocionalno, pogotovo kroz svoju komunikaciju. Ovaj novi suosjećaj i razumijevanje i općenito emocionalna otvorenost ojačaje tvoj postojeći odnos. Znači, ako već imaš neku osobu u sebe, misli da će itekako primijetiti i cijeniti ovu tvoju novu komunikaciju. I neke geste će ovdje čak inspirirati romantične odnose, novi način izražavanja ljubavi, da li su to neke poruke, možda neke pisme, planiranje nekakvih iznenađenja. Sve će ovo poboljšati i začiniti tvoju romansu. Ponekad se i može desiti da baš sa partnerom ovaj treći sektor aktiviraš zajedno. Da li je to da ovdje činite neke zajedničke projekte ili zajedno uživate u glazbi, možda u nekakvim pričicama, jer komunikacija će ovdje biti dosta ojačana. Ima čak i onih koji će planirati recimo nekakav romantični bijeg ili odmor sa svojim partnerom. Ovo može biti nekakav izlet preko vikenda ili neke ugodne večeri kod kuće. Možda i stvarate tu intimnost i opuštate se zajedno. Ovo će sve zapaliti tu iskru u vašem odnosu i taj plamen strasti među vama. Tako da, jarčevi moji, ovo vam je predobar tranzit. Definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec da može za sebe povući što više informacija od ove Venere. Znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutaže ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Jarčevi moji, vidimo se. Di ste vodnjaci, ovdje imate Veneru u vašem drugom sektoru. Ovaj cijeli tranzit se fokusira na financije, resurse, stabilnosti, samopoštovanje. Također općenito može isticat luksus i luksuzne kupovine. Ja ću ovdje istaknuti sve mogućnosti koje vidim u tome, ajmo se ubaciti u to. Ovdje Venera i Saturn imaju konjukciju između sebe. To može recimo ukazati na financijsku podršku ili pomoć koja dolazi iz neke udaljenosti. Da li je to drugi grad ili druga država, može isto tako i biti kroz obitelj ili neku podršku koju imaš u životu. Moguće za neke da ovdje ujedinjuju financije sa nekom osobom. Ovdje ja bih samo istaknuo to da ponekad Saturn zna predstavlja recimo stariju osobu ili šefa na poslu, gdje onda Venera u drugom sektoru ovdje sa tom konjukcijom predstavlja nekakvu financijsku promjenu. Da li je to da ovdje neka osoba čini neku financijsku promjenu za tebe, ali ovdje je došao period za to da ako ti nešto ne paše da to ispraviš. Ako ovdje ima nešto pozitivno, onda se zapravo nemaš ni na šta žalit. Tako da vidimo Venerinu podršku koja ti ovdje čuva leđa, pogotovo protiv financijskih promjena koje tebi ne odgovaraju. Venera ovdje ima i sekstil sa Uranusom i to su automatski nekakve financijske prilike. I ovo može utjecati na tvoj životan sistem, pogotovo na kućanstvo, na dom. Tako da vidim da će se možda mnogi tit priselit, možda kupit neku nekretninu ili ulagat u neke stambene stvari. Za neke ovdje ima i prodaja. Vodnjaci ovdje čak imaju u glavi neka dugotrajna i kvalitetna ulaganja koja mogu doprinijeti poboljšanju životnog okruženja. I opet, da li je to kupnja ili ulaganje u nekretnine ili stvaranje nekakvog novog prostora za sebe i za druge. Možda ćeš početi dijeliti svoj prostor sa nekom osobom, možda počinješ živjeti sa svojim partnerom ili partnericom, možda sa cimerima ili nešto tako, ali kao da se dešava neka kućanska promjena, gdje onda zbog te promjene ovdje činiš još veće promjene u svom kućanstvu, povodom recimo namještaja ili prostora općenito. I nemojmo zaboraviti koliko će ovdje vodnjak imat više samopoštovanja, kao da neka postignuća u ovome periodu ti pružaju veći osjećaj sigurnosti i općenito samopouzdanje u sposobnosti stvaranja ugodnog i lipog životnog prostora.
Jedno generálne objašnenie za ovo by bilo da Venera ode u drugom sektoru obećava prilike za financijski rast i stabilnost, poboljšanje uvjeta za život. Ovo je i vrijeme za prihvaćanje novih mogućnosti i dugoročnih ulaganja koja podržaju osobno blagostanje i ispunjenje. I sad se ovdje malo spojiti za dubavne energije, pošto je Venera planet ljubavi i romanse. Ovdje će vodnjaci kroz svoje samopoštovanje i osjećaj sigurnosti u životu biti privlačni potencijalnim dubavnim partnerima. Također u dubavi ovdje Venera potiče materijalna zadovoljstva, što bi moglo recimo i stvoriti neke romantične geste ili doživljaje, poput recimo nekih luksuznijih izlazaka ili poklona, i ovo je sve usmjereno prema tebi većinom. Naravno, za neke može biti da ti investiraš u te poklone i luksuzne doživljaje, da to može nekako stimulirati tvoj dubavan život sa osobom, ali itekako može biti da ovo partner radi za tebe. I hoću još napomenuti da kroz ovaj osjećaj nove sigurnosti i stabilnosti koju ćeš imati u životu, pogotovo kroz financije, postaješ otvorenija osoba za dubav i počinješ magnetizirati ovo u svom životu, kao recimo neku novu osobu ili sa trenutnom osobom provodiš više vremena i imate bolju atmosferu. Zašto se to dešava? Većinom je to zato što jednostavno čovjek se recimo više toliko ne fokusira na svoje financijske probleme i na posao i na neke druge stvari koje mora odraditi povodom materijalnog svita. I onda te ovo automatski čini spremnijom i otvorenijom osobom za dat ljubav, ali isto tako je i prihvatit. Tako da ovo je predivno, ovdje definitivno pogledaj svoj znak, poznak ili mjesec ako za sebe želiš povući šta više informacija o tome Venere, znak i poznak su ovdje najbitniji. Minutaže ostalih znakova imaš dole u opisu ovoga videa. Vodnjaci, vidimo se! Gdje ste mi ribice, ovdje imate Veneru u svom prvom sektoru, ovo je jako dobro za vas, računajući da se ovdje vežemo direktno za tvoju egzistenciju. Venera doprinosi dubavne, ali isto tako i kreativne energije, tako da idemo se ubaci u to. Ka prvo želi napomenuti tvoju auru, misli da će ribice ovdje biti privlačnije, dosta šarmantnije, kao da će izračiti nečin novin, ovo će te činiti dosta privlačnijom osobom nego inače. Venera ovdje poboljšaje i sposobnost ribe da dobro komuniciraju i ovo te čini uvjerljivom i zanimljivom osobom. Povezanost između Venere, Jupitera i Urana ističe potencijal u rastu na društvenim mrežama i drugim platformama na kojim ribe mogu podijeliti svoj glas i svoju ideju. Ovdje Venera želi da eksperimentiraš sa svojim izgledom i da se kreativno izraziš. Računajući da Venera ima spoj sa Saturnom, ovo podržaje umjetničku nastrojenost. Ova Venera ti donosi priliku da budeš viđena osoba, da te se čuje i da te se pripozna, kao da si ovdje lakše u centru pažnje i ovo itekako možeš upotrijebiti na bilo koji način, recimo na poslovan, kreativan, na internetu u vezi nekog objavljivanja ili prezentacije. Sve ono što imaš za izraziti, sve ono što imaš za komunicirati ili imaš pisat, stvorit, sve će ovo nekako biti prikazano u najboljem svjetlu. Ovdje je bitno za tebe da u ovom tranzitu prihvati svoju umjetničku i kreativnu naturu i da je nekako podijeli sa svijetom. Ribe će ovdje čak i eksperimentirati, biti kreativne u vezi svog izgleda, ovdje ćeš možda promijeniti svoju boju kose ili nešto drugo povodom sebe napraviti, uljepšati recimo estetiku, ili se poče drugačije oblačiti, znači vidimo transformacije koje činiš direktno na svojoj fizikali i kako se prezentiraš. Ovdje možeš vrlo brzo postati popularna osoba ili nešto što činiš postane popularno. Ovdje ćeš imati pozitivnu pažnju od drugih ljudi i da te vide i da te čuju. Ribe bi ovdje trebali iskoristiti ovi tranzit da autentično i kreativno izraze ono što imaju na duši, isto tako ono što imaju u svojim idejama, bilo to kroz recimo modu ili umjetnost ili neke druge oblike prezentacije. I nemoj zaboraviti koliko ovdje zrači sa šarmom, ribe mogu privući nove prilike recimo za rast, za proširice u bilo kojem području svoga života. Doslovno si ovdje magnet da privlačiš kvalitet i da taj kvalitet isto tako i daš ovome svijetu. Ovdje ti Venera pomaže da manifestiraš pozitivne pažnje i prilike.
I hoću ovdje sa istakni neke stvari koje su direktno vezane za dubavne energije, pošto Venera priča i o dubavi. Računajući da ovdje zrači sa novom lipotom i šarmom, ovo te čini privlačnijom osobom drugima, tako da bi možda neke dubavne prilike mogle iskočiti jer te neko ovdje pripoznaje, neko će te primijetiti. Također i tvoje samopouzdanje se diže na višu razinu, što je isto tako dosta privlačno. Ribe ovdje imaju i poboljšane komunikacijske vještine, što im može recimo pomoći u izražavanju svojih osjećaja ili potreba u dubavnom odnosu. Da li je to već postojeći odnos ili novi odnos? Ovdje ti zasigurno u odnose Venera doprinosi noviju harmoniju i pokušaje ispraviti ili ti podići tvoj odnos na višu razinu, napraviti od toga nešto autentično, napraviti od toga nešto romantično i lipo, da ta optimistična i pozitivna energija zrači među vama, ali baš tako može i privući nove osobe u tvoj život koje jesu u skladu sa tvojim karakterom, sa tvojim vrijednostima i možete zajedno osjetiti tu harmoniju. Računajući da ovdje imaš na sebi neke promjene koje su unutar tebe, ali isto tako i na tvojoj estetici ili ti na tvojom izgledu, ovdje ćeš biti dosta privlačnija osoba svom partneru, da li je to novom ili trenutnom, i ovo automatski podiže atraktivnost, jel? Misli da će tvoj partner ili partnerica nešto novo primijetiti na tebi i zasigurno ti dati malo više pažnje nego do sad, pogotovo na taj intiman i seksualan način. Ovdje će ribe biti dosta otvorene u izražavanju recimo svojih emocija, jel, i svojih potreba, i to automatski produbljuje tvoje odnose, isto tako i stvara nekako razumijevanje, neku jasnoću među vama šta ti je točno potrebno na emocionalnoj razini, šta je potrebno tvojoj osobi i čini među vama novi balans, novu zlatnu sredinu. Ribice moje, transformirajte se, napravite nužne promjene na sebi, ovdje imaš dobre ideje, imaš isto tako i dosta kreativnosti da se nekako izraziš, da isto tako tu kreativnost upotribiš sam ili sama na sebi, jel povodom recimo svoje prezentacije ili povodom svog izgleda. Ovo ti doprinosi kvalitetu života, ovo će ti stvarat nove prilike, isto tako će ti stvarat novi dizajn u odnosu ili ti novu atmosferu. Ovdje te Venera čini popularnijom i lipšom osobom, sve ono što imaš za reći, sve ono što doprinosi i sve ono što imaš pokazat postaje u centru pažnje. Ribice moje, definitivno pogledajte i svoj znak, poznak ili mjesec ako za sebe želite povući što više informacija o tome Venere, znak i poznak su ovdje najbitniji. Ribice moje, vidimo se!